Kvaliteta i slava. Trkači na cesti. Kad je Mussolini došao na vlast u Italiji 1922. obećao je obnoviti zemlju. Automobil je nudio savršeni znamen obnove. S razvojem talijanskih automobila doveće Italiju u prednji red naprednih zemalja. Pozvao je talijanske proizvođače automobila da pomognu ostvariti njegovo viđenje društva vlasnika automobila. U tvornici Lingotto u Torinu tvrtka Fiat počinje masovno proizvoditi jeftine automobile. Od prizemlja proizvodna se linija zavojito penjala kroz unutrašnjost zgrade. Na vrh su dolazili završeni automobili radi provjere na krovu, na posebno sagrađenoj stazi. Talijanski smisao za oblikovanje i ljubav prema automobilima urodili su nekolicinom prekrasnih i svrsishodnih vozila. Fiat je napredovao. U 1920-ih nije bilo boljeg načina popularizacije ovih novoproizvedenih vozila od utrka na javnim cestama. Italija je već bila domaćin velike cestovne utrke, Targa Florio. To je bilo izvanredno popularno natjecanje na Siciliji. Bila je to zamisao bogatog trgovca iz Palerma, grofa Vincenza Floria, a prvi je put održano 1906. No Targa Florio održavao se u rijetko naseljenim sicilijanskim planinama. Bile su nužne utrke na napučenijem sjeveru zemlje. Odgovor je bio Mille Miglia, 1000 milja, koje su postale uzornom cestovnom utrkom za sva vremena. Mille Miglia počela je 1927. Bila je to zamisao moja 4 prijatelja i mene. Bili su to grof Maggi, grof Marcotti, Castagneto i Calastrini. Odlučili su organizirati jednu utrku. Morala je biti samo jedna jer bila je prava ludost. A onda je Mussolini sutradan poslao brzojavu u kojemu je pisalo "Si ripeta", što znači ponovite to. Stotine tisuća ljudi izišlo je vidjeti automobile koji su se utrkivali duž cesta sjeverne Italije. Tako je Mille Miglia postalo događajem godine. Mille Miglia bilo je otvoreno i za amatere i za profesionalce. Do 1950. sudjelovale su stotine vozača. Najskromniji osobni automobili natjecali su se s najnovijim športskim modelima. Moja je žena rekla, ha, idem i ja. Tako nećeš napraviti nikakvu glupost. I tako smo krenuli. U početku je moja žena bila užasnuta jer poći u ovakvu automobilu, čak iako je to bio Fiat 500 i nije išao vrlo brzo, no s nogom cijelo vrijeme na papučici gasa. I gajili smo nade. Moja bi žena povremeno pogledala natrag i rekla, nitko nas ne sustiže. Ja sam pa gledao naprijed i govorio, ali ni mi ne sustižemo nikoga. Talijani su smiješan narod, ludi su za automobilskim utrkama, pa vam stavljaju oznake da vas upozore na opasno mjesto. Ali razumljivo, kad u vrijeme utrke stignete onamo, mnoštvo je istrgnulo oznake i pobacalo ih nekamo u polje i kad stignete onamo, svi idu, ej. I mašu vam kao ludi i vi pomislite, zacijelo vozim polako i vi pohitate preko vrha brda i iznenada cesta nestaje nadesno i ljudi se prevrnu u neku vrstu polja i zapale se, a mnoštvo uživa u tome, no za vozača to baš nije bilo sjajno. Ugled Mille Miglia rastao je izvan Italije. Godine 1955. Mercedes-Benz ušao je u utrku s trkačim športskim automobilom SLR 300 i jako momčadi vozača.
Željeli smo pobijediti u Mille Miglia i steći ugled u Italiji, jer htjeli smo ondje prodavati automobile. Stoga smo mnogo vježbali. Vozio sam nekoliko puta, veoma mi se svidjelo, bilo je zabavno. Fangio je to mrzio jer nije mogao voziti punom brzinom na cesti koju su, učinilo se, zakrčili gledatelji. Fangio je to mrzio. Činilo se da Sterlingu Mossu to nije smetalo. Rekao je, ne sjećam se cijele ceste. Imaću suvozača, Jenkinsona. Jenks i ja zaključili smo da je jedini način voziti brzo na ovoj cesti, upuštati se u sve što mislimo da je kockanje sa sudbinom, u nepregledne prijevoje za koje ne znamo kakvi su i u zavoje iz kojih ne vidiš okolo. I davat ćemo sebi znakove. Jenks će mi dati ovakav znak, što znači pritisni, ovo je polako, ovo je mnogo sporije, ovo je desno. I onda smo stavili sve ove znakove na komad papira dug 20 metara. I onda bi on to odvrtio ispred sebe. Prešli bismo prijevoj velikom brzinom i on bi samo rekao pritisni, a da kako Talijani bi se nagnuli da vide cestu, tako biste vozili kroz tunel od ljudi. Pri takvim brzinama malo bi zavrtio upravljačem ovako, a ljudi bi rekli, Isuse, izgubio je kontrolu i maknuli se s puta. Sjećam se kad smo išli brzim ravnim dijelom ceste skupa s dvomotornim avionom i postizali su 230 na sat, a mi smo ga prestigli i odmaglili. To je bila doista strašna stvar. Stirling je dobio utrku za Mercedes i srušio rekord na sjajan način. Mille Miglia te godine, kad sam ja pobjedio, vozili smo u prosjeku 158 km na sat. Trebalo nam je 10 sati, 7 minuta i 4 sekunde, ili možda 4 minute, 7 sekundi, zaboravio sam. No, srećom, to sad nitko ne može postići. Ne može to nitko više potući jer Mille Miglia zabranjena je 2 godine poslije. Bila je to već neko vrijeme pogibeljna utrka, no trebala se dogoditi tragedija da je se zabrani. Nesreća u koju je upleten španjolski vozač Alfonso de Portago. Godine 57. de Portago je prignječio gumu na zavoju kod Mantove tako da je prednji kotač eksplodirao dok je vozio 190 na sat. I onda je pobio 10 ili 15 ljudi. I onda se nešto što je po sebi bila ludost, a ponavljalo se 24 puta, pravo čudo, moralo spriječiti. Cestovne utrke razmjera Mille Miglia postale su jednostavno preopasne. U Britaniji cestovne utrke nikad nisu bile dopuštene, no u Sjevernoj Irskoj 1950-ih krug javnih cesta kod Dundroada rabljen je za turistički trofej. Pa mislim da je Dundroad bio najopasnija staza na kojoj sam ikad vozio. Bila je uska, svi nagibi bili su pogrešni. To je dio Irske gdje neprestano kiši, pa površina nije bila baš dobra. Iz boksa su mi dali znak da se vratim prije vremena, a meni je to bilo tako drago, bio sam tako sretan da sam jedva čekao da uđem u boksove i na popravak. Izgubio sam dio dok sam prelazio preko jednoga od mostova. Sasvim sam otpisao vozilo. To je jedini put što sam izbjegao utrku, oštetio Aston Martin. Ondje je poginulo mnogo vozača, 3 samo u jednoj utrci. Nikad nisu smjeli dopustiti da se ondje voze utrke. I danas ne bi više dopustili utrke ondje. Srećom, nitko od gledatelja nije poginuo, no smrt 3 vozača pokazala je kako je pogibeljno utrkivati se sa snažnim automobilima na običnim cestama. Unatoč opasnosti utrka 1955. između Sterlinga Mossa za Mercedes i Mikea Hortona za Jaguar pokazala je zašto je gledatelji vole. Mike Horton bio je sjajan karakter, bio je ekstrovertiran, izvanredna osobnost, veća od života. Tip pravog dečka, značaja kako ga bi morao biti vozač utrka. Kuštrave plave kose, uvijek je nosio leptir kravatu i obično plosnatu kapu s nekom vrstom nečega kao V na vrhu. Bio je suprotno Sterlingu u pristupu automobilskom sportu i nije vidio ništa neobično u vrču piva navečer prije utrke, dok je Sterling bio vrlo umjeren, te tjelesno i duševno temeljito pripremljen za utrku.
Bilo je važno pobijediti u utrci turistički trofej, jer bila je dio svjetskog prvenstva za športske automobile. Mike Hawthorne odmah je nakon starta poveo, a Stirling Moss zaostao je na 3. mjestu. Dobio sam, mislim, 3 ili 4 turistička trofeje i veoma sam želio pobijediti u tomu. Staza u Dundroadu veoma je zahtjevna, vrlo uska, a Mercedesovo vozilo prilično veliko. Imaju mogućnosti pobijediti na njoj. Iskreno rečeno, velika je stvar s Mercedesom da može dobiti utrku ako ne izletite sa staze ili biti drugi iza Fangea, jer taj automobil vrlo pouzdan, s njim nema nikakvih teškoća. Svaki automobil imao 2 vozača. Kad je Mike Hawthorne ušao u boksove radi redovitog servisa, Moss je preuzeo uvjerljivo vodstvo prije no što je i on otišao u boksove. Dok sam vozio, iznenada se oljuštio podnožnik, nešto vrlo rijetko. Podnožnici su se katkad oljuštili kao banane. Nikad mi se to prije nije dogodilo na Mercedesu. To je otrgnulo stražnji blatobran, morao sam u boksove, potratio sam na to nešto vremena. Zamjena kotača stajala je Mossa 2 minute i dok je Mercedes bio u boksovima, Jaguar je opet preuzeo vodstvo. Bila je to napeta utrka. Kako se vodstvo izmjenjivalo, tako je i ishod bio neizvjestan, a onda je počela kiša. Mossova vještina vožnje na vlažnoj stazi bila je odlučujuća. Dundroadska staza mi je jedna od najdražih, jer to je vrsta staze koja zahtjeva mnogo. Pomalo je opasna, onda je uvijek vlažno, što baš ne volim previše, ali tako je. No, to je vrsta staze kojoj sam dorastao. Bila je to dobra staza za Mercedes, za mene, a pobjeda na TT-u 55 bila je vrlo važna. Moss je dobio utrku i otići će na Siciliju po pobjedu na Targa Floriju i svjetsko prvenstvo športskih automobila za Mercedes. No smrtne nesreće te godine značile su kraj utrka u Dundroadu. Razdoblje junačkih cestovnih utrka primicalo se kraju. Zaredale su zabrane zbog sve veće pogibelji za vozače i za gledatelje. Najstarija utrka ugasit će se i posljednja. Nakon zamalo 70 godina održana je posljednja Targa Florio i tako je pokidana posljednja spona s junačkim razdobljem automobilskih utrka. Do kraja stvarala je junake talijanskih navijača, vozače poput Nina Vaccarella, učitelja iz Palerma koji je 2 puta pobjeđivao za Ferrarija. 1973. Targa Florio završio je u slavodobitnom stilu. 3/4 milijuna ljudi izišlo je vidjeti posljednju utrku. Danas je glavna tribina prazna. Targa Florio prešao je u povijest automobilskih utrka. Nestale su velike cestovne utrke, no jedna grana ovog športa sve ih je nadživjela. Brdske utrke. U Engleskoj, na Shelsie Walshu, u Worcestershireu, vozači se natječu od 1905. Nedaleko odavde u Prescottu također čuvaju tradiciju. U brdskim utrkama vozači su sami na cesti, svojim vozilima suprotstavljaju se samo brdu i satu. Mnogi su automobili veterani drugih, uzvišenijih oblika utrka i sad stječu iskustvo druge karijere u brdskoj vožnji. Za neke vozače brdska vožnja mjesto gdje počinju trkačku karijeru. Otišao sam u Prescott na svoju prvu utrku. Mislim da sam bio 3. Zapravo sam bio vrlo sretan zbog toga. Prije toga nisam